smo se i na recentni posjet Grčkoj, jedno pojašnjenje. Dakle, dio medija i dio komentatora, naglašavam dio, nastoji plasirati u javnost zaključak da je pozicija vlade i predsjednika ista. Ono je itekako različite, ja ne znam što ti ljudi slušaju, na koji način pokušavaju ujednačiti položaj i stav vlade Republike Hrvatske i stav predsjednika kada je riječ o huliganizmu, kada je riječ o hrvatskim državljanima koji su trenutno u grčkim pritvorima. Dakle, prvo, pozicija vlade, to sam pažljivo govorio sve ove dane, a to traje već dva tjedna, je da stalno govorimo o hrvatskim državljanima, ne govorimo o navijačima. Osuđujemo nasilje, osuđujemo huliganizam. To mi smo vrlo precizni i jasni. Ali isto tako, kao odgovorna vlada i odgovorna vlast, dajemo potporu i pružamo konzularnu i pravnu pomoć hrvatskim državama. Van svih okvira da imamo tako veliki broj ljudi toliko dugo u pritvoru zbog jedne situacije u kojoj su oni unaprijed znali da ne mogu gledati utakmicu. A koja je donijela odluku da se gostujućim navijačima zabranjuje nazočnost na stadionu, onda nije bilo nikakvog drugog razloga ići u Grčku nego raditi incident i to po svemu sudeći orkestriran i unaprijed dogovoren incident. E, mi tu ne smatramo da su oni ratni zarobljenici, nego da su ljudi koji su svjesno, neki možda jako mladi pa zavedeni, otišli raditi ili kaznena djela ili prekršajna djela. E sad, u toj situaciji gdje niko od njih nas nije pitao možemo li ići mi u Grčku, napraviti dole incidente koji su, nažalost, imali smrtnu posljedicu gdje jedan grčki državljanin, i njega nazivam državljanin namjerno, nažalost je poginuo, e onda to nije dobro. To je imalo reputacijsku štetu za Hrvatsku u Grčkoj, koju smo išli dolje popraviti, u tome smo brzo uspjeli i našim izjavama grčkim medijima, ali odnosno prema grčkim vlastima, ali ćemo jednako tako brinuti o tim građanima, naše veleposlanstvo to radi, konzularni službenici to rade, a i razgovori između dviju izvršnih vlasti, naše i grčke, su služili da se to ozračje, koje je bilo vrlo teško, čuli ste Velimira Zajca, koji je naš vrhunski nogometaš, bio je i nogometaš Panathinaikosa, trener i direktor i poznaje dobro Grčku, s kojim smo se također sastali neformalno, koji nam je pojasnio kako je ozračje u javnosti bilo. Mi toga možda nismo u potpunosti ovdje svjesni i mislim da smo tu situaciju, kad je riječ o općem ozračju, itekako poboljšali, a svi naši napori koji se odnose da pomognemo njima, našim državljanima, su itekako dobro i prihvaćeni i primljeni i razumljeni su od strane grčkih vlasti. No, kako o tome odlučuje prije svega pravosudna vlast u Grčkoj, znači bilo njihovo državno odvjetništvo, bilo njihovi sudovi, mi ne možemo na njih utjecati na način da eto sad dođe hrvatska izvršna vlast, kaže ajde molim vas učinite nešto za naše ljude, to nije tako, ali smo napravili maksimalno što se može. I tu je to ogromna razlika. Zato mi nije jasno kako uspijevaju pojedini akteri u hrvatskim medijima osvoditi stav predsjednika i nas na znak jednakosti. Dapače, iz prve ruke smo čuli da su sve njegove izjave štetile položaju hrvatskih državljana koji su trenutno pritvoreni u grčkim zatvorima. To sam morao pojasniti jer je ostalo bez pojašnjenja već dulje vremena.